Klub SDP-a, gospodin zastupnik Zdenko Franić. Izvolite. Štovani gospodine potpredsjedniče, štovani gospodine državni tajniče, kolegice i kolege. Žalosna je činjenica da prema popisu stanovništva 2001. godine je tek 7,5% stanovništva Republike Hrvatske visoko obrazovano. Od toga se smatra da ima otprilike 8000 doktora znanosti. Od tih 8000 doktora znanosti preko 50% je starije od 50 godina. Tako da veza između gospodarstva i visokog obrazovanja je vrlo slabašna ili nikakva. Prema nekim statistikama u Zagrebu svega, primjerice u Zagrebu, a on je iznad prosjeka Republike Hrvatske, 0,5% doktora znanosti radi u nekakvim gospodarskim granama od onih koji se nalaze u Zagrebu. Jedan od rijetkih političkih konsenzusa u Republici Hrvatskoj se odnosi upravo na ostvarivanje društva temeljenog na znanju ili znanosti, ili kako to mi volimo reći, društvo znanja. I to je posljedična strategijska zadaća našeg obrazovnog sustava. Dakle, društvo znanja nije moguće postići bez podizanja obrazovne strukture hrvatskog stanovništva. Evo, jutro smo imali raspravu o usvajanju pravne stečevine NATO-a, o priznavanju patenata, sve divno i krasno, samo se postavlja pitanje ko će biti nositelj tih aktivnosti, posebice kroz nekoliko godina. Poboljšanje udjela visokoobrazovanog stanovništva u Republici Hrvatskoj trebalo bi se početi ostvarivati na način da se poveća kadrovski i infrastrukturni kapaciteti visokog obrazovanja, da se intenziviraju procesi integracije sveučilišta hrvatskih, i to uvođenjem inovativnih novih načina poslovanja kao i posljedičnog novog načina financiranja, posebice studiranja. I to stalnim povećanjem proračuna za obrazovanje, a valjalo bi i razmisliti o reintegriranju barem onih dijelova javnih instituta u sveučilišnu nastavu, jer su ti javni instituti na neki način neprirodno iščupani iz sustava sveučilišta još godine 1993. pa tako primjerice znanstvenicima sa Instituta Ruđer Bošković ili Instituta za medicinske istraživanja, Instituta za fiziku je u biti ostavljeno na volju hoće li se oni na neki način angažirati u obrazovnim procesima ili ne. Tu postoji dakle značajna kadrovska rezerva koja bi mogla poboljšati nastavu na hrvatskim sveučilištima i veleučilištima i poboljšanjem nastave, dakle pružiti mogućnost većem broju studenata da studiraju. Međutim, povećani broj studenata naravno otvara i niz drugih problema, a to je fina regulacija tržišnih mehanizama da se studenti usmjere na deficitarne struke, u struke koje će služiti u budućnosti hrvatskom
gospodarstvu. A drugi problem jest činjenica da kod nas obrazovanje nije besplatno i besplatno školovanje bi trebala biti logična posljedica opće hrvatskog konsenzusa o strategijskom značaju obrazovanja kao i nužnosti popravljanja kvalifikacijske obrazovne strukture hrvatskog stanovništva. Nažalost, u zadnjih 5 godina pravac razvitka je bio upravo suprotan, jer je u visokom obrazovanju i više nego udvostručen broj studenata ili bolje rečeno njihovih roditelja koji su prisiljeni plaćati školarine, a resorno ministarstvo je gotovo potpuno odustalo od zakonom propisanog nadzora nad stjecanjem i trošenjem novaca javnih visokih učilišta kao i nad upisnim kvotama koje su često premašivale i kadrovske i infrastrukturne kapacitete istih visokih učilišta i fakulteta.